Nastupali smo troje iz Raguza Racing, to je Dragan Valašević, Mio Jozović i ja, gdje smo osvojili treće, drugo i prvo mjesto, gdje sam ja dobio prvo mjesto, Dragan treće mjesto i Mio drugo mjesto, svak u svojoj klasi, te smo uspjeli šupat drugi poredak timski, jeli, što je zanimljivo. Što se tiče jajca, samo jako dobra trka, zanimljiva, jako dobro složeno, da se definitivno i da je sljedeće godine. Što se tiče autoslaloma, postoji 7 trka tokom sezone i 4 trke su u Zagrebu. To sad sve ovisi od financijama i od našem vremenu, hoćemo li uspjeti to odvoziti, ali kako sad stvari stoje, timski, klubski smo, ja mislim, treći ili četvrti i vjerojatno ćemo ostati tako negdje treće mjesto do kraja godine, jer imaju 2 trke u Dubrovniku i to ćemo sigurno odvoziti. Što se tiče regije Jug, definitivno se ide na svaku trku i definitivno ćemo ostvarivati dobre rezultate.